Načelnik Lovrana Alan Sanković ponaša se kao mali bog, donosi odluke na svoju ruku i ne provodi općinsku, već svoju politiku. Do punog izražaja takvo je njegovo ponašanje došlo pri donošenju proračuna što ga je on predložio na 4 lista papira, vrlo površno i netransparentno, bez mogućnosti podnošenja amandmana, a kada sam ga odbio podržati i uopće odlučio se suprotstaviti Sankovićevoj samovolji, krenule su velike neugodnosti. Od strane načelnika doživio sam žestoke napade, prijetnje meni kao osobi, a i moje obitelji, nažalost. Prijetio je, kako je rečeno, SMS porukama i mailovima. On je u tim prijetnjama samo generalno rekao da će se potruditi da uništi mene i familiju. S prijetećim porukama kao dokazom Sinčić se obratio policiji i, kako stvari stoje, slučaj će dobiti sudski, odnosno pravni epilog. I od strane policije, znači, podignuta je odgovarajuća prekršajna i kaznena prijava. Je li načelnik Lovrana inače sklon prijetnjama pa i nasilničkom ponašanju, predsjednik Lovranskog PGS-a nije želio spekulirati. Ali da je riječ o čovjeku koji po mjestu sije strah, nije dvojio. Dogodilo se ne znam nik situacija da su ljudi koji su došli kod njega izašli van plaćući i tako dalje. Mislim, situacija takvih bilo u Lovranu. Samo nitko o tome ne želi govoriti jer je on, znate i sam da su načelnici bog i batina. Potpuno logično, u takvim novonastalim okolnostima PGS više nije mogao participirati u funkcioniranju vladajuće koalicije, što se uz tu stranku sačinjavale akcija mladih, iz čijih redova i dolazi načelnik Sanković, te Liburnijska lista. S druge strane, koalicijski nered općinu Matulji već je koštao padom izvršne i predstavničke vlasti, pa su na pragu novi prijevremeni izbori što ih PGS dočekuje u suradnji s IDS-om. PGS i naš koalicijalni partner su spremni, spremne su liste, spremni su kandidati i pod našim sloganom koji smo imali pod i na parlamentarni izbore, a to je pravo na svoje. PGS se nada što skorijem raspisivanju izbora kako bi bili nastavljeni neki od velikih matuljskih projekata, poput multimedijalnog centra ili uređenja središta Matulja, a koje ne može realizirati aktualni općinski povjerenik.